Dobar dan, dragi naši ljudi. Danas je subota, 11. mjesec, početak 11. mjeseca. I obzirom da je subota, ne radimo danas. Krenuli smo na izlet, iako je vrijeme ovako kako je. Naime, ovo vrijeme je jako uobičajeno za područje u kojem živimo, znači Galway. Ništa čudno da malo pada kiša i da je oblačno. Nije hladno, koliko je stupnjeva? 9 stupnjeva je. Ne puše, tako da se nema dojam neke hladnoće. A znači, krenuli smo smjer Shannon, Galway Shannon. U Shannonu je i jedan manji aerodrom. Iako je to međunarodni također aerodrom, ima letova i za ostale zemlje, iako nije baš uobičajeno iz Hrvatske, ja ne znam, mislim da nema letova za Shannon. Grad nije velik i mi smo se danas zaputili tamo. A u Shannonu se nalazi jedan kastl, ovdje u Irskoj ima jako puno dvoraca koji se mogu pogledati, stvarno masa dvoraca, neki su bolje očuvani, neki lošije. U Shannonu je dosta dobro očuvan, međutim tamo se nalazi i jedno selo iz 19. stoljeća i to selo je živo selo, u njemu su recimo rade vjerojatno glumci, ljudi, nisu vjerojatno profesionalni glumci, međutim su kostimizirani i mogu se vidjeti svi običaji, odnosno način života kojim su živjeli ljudi na tom području u 19. stoljeću. I mi smo se zaputili tamo danas. Pretpostavljamo da će biti interesantno. Prometa skoro i nema jer je 8 sati 40 minuta, što je za irski narod, narod Irske, vrlo, vrlo rano. Tako da je makar taj dio u redu, znači skoro smo sami na cesti, osim evo nekoliko vozila s druge strane ceste. To su oni nesretnici recimo koji subotom rade rano ujutro, što je za naravno mentalitet ovdje sasvim normalno, jer kao što smo više puta govorili o tome, Irci spavaju do kasno ujutro, pogotovo subotom, jer je jučer znači bio petak. Petkom na večer, obzirom da dobivaju plaću, plaćani su četvrtak ili petak, sjeda na račun novac, imaju taj nagon da ga troše manijački subotom i petkom na večer po pubovima, ispijajući pive i te jaka alkoholna pića. Dakle, irski narod pije poprilično, ne znam zbog čega, možda zbog toga što je kiša i tako friško, pa onda ne mogu van biti, pa onda sjede po pubovima i piju. Tako da je normalno za zaključiti, subotom su uglavnom vrlo mamurni i pospani. I zato mi koji ne pijemo, koji smo orni odmah rano u ranu zoru, to koristimo i idemo na izlet. Tako da smo u vrijeme otvaranja raznih objekata već na vratima. Ne? Da. Ko rano rani, kaže se, dvije sreće grabi, sad je to. Ja mislim da je to ok, da je to istina, pogotovo u ovoj zemlji. I imamo još nekih 11 km do Shannona, do našeg odredišta. I kako se približavamo, tako se mijenja i teren, ima nešto više stabala. Malo je šumovito recimo, eto, mijenja se izgled krajolika. I do Shannona još nekih 10 km.
ljudi, stigli smo do Kastla. Moram vam ponoviti po ne znam koji put da bez, iako dakle smo išli po novoj cesti, highway ili tig autoput, vrlo jednostavno bi moralo biti za pronaći, što nije bilo teško. Međutim, ponovit ću, bez GPS-a, bez navođenja, skrenuli bi tamo gdje ne bi trebali, morali bi malo više lutati i tražiti. Ovako nas je GPS doveo do vrata Kastla, ma baš ono ispred vrata, kad smo stali ispred vrata ulaz unutra u Kastle, jer nekim čudom prolazi cesta baš ispred, kaže stigli ste. Tako da vidjeli smo mi da smo stigli iz daleka. Ponovit ću, bez GPS-a i bez navođenja puno više kilometara sigurno i puno više lutanja i traženja pravih cesti. Ovo je definitivno odlična solucija imati GPS. I tu je i taj village, odnosno, ja vam kažem iskreno, ne znam kako se to čita, pošto je to irski. Zato ću evo pokazati. Znači, piše se Bunratty. U meni je Bunratty. Može biti i Bunratty. Uglavnom, provjerit ću na Google prevodiocu kako se to izgovara, ako bude on to znao, jer je irski. I sad idemo tamo, do dvorca. I tako dalje. Kiša naravno pada. I ovdje je neki pub, šta je? Restoran. Restoran. I mi smo ispod nastrešnice, ispod krovića. I sad idemo dalje. I evo nas koliko toliko nešto da usnimimo. Ovdje je jedan restoran. Dvorac je tamo. Ovo je neki traktor koji služi tu kao eksponat. I to je Krimeri bar. Poznat Krimeri bar. I ovo je Krimeri bar koji je poznat. Znači, koji je tu sagrađen, bit će 1804. I naravno, official member whisky prodaju. I ovdje je mala mapa. Evo, koju ćemo mi sada istražiti. Ovdje imaju vrlo interesantno ovo pepeljara, jel? Da, pepeljara. Mislim da je to Krimeri bar zbog mlijeka koje se ovdje bit će prerađivalo i tako dalje. I ovo su cijene. Eto, međutim, radi tek od podne. 12 do 8, što je normalno. I ovo je cijelo to područje. Evo tamo Kastl. Tu imaju unutra Irish coffee. Mrak je u... ne vidi se u sada. I naravno, ja se nadam da će se to malo raščistiti, da neće više kiša dugo padati, kako i je u prognozi da malo kasnije prestane. Telefonska govornica i ovo je smoke zone. I ovdje Bad Garden Center. To je tamo desno garden. Pa
carrots and potatoes.